onakoj školskoj definiciji diskoteke ili disko kluba, to bi bilo mjesto na kojem se umjesto žive glazbe, koja je namijenjena plesu i plesnom programu, pušta u ploču. Dakle, ide glazba s nosača zvuka. Zanimljivo je da je pojam se prvi put pojavio 40. godina 20. stoljeća u Francuskoj i iz Francuske kasnije se preselio po svijetu i označavao je izvorno mjesta gdje su se ljudi skupljali za vrijeme nacističke okupacije Francuske, slušali tada zabranjenu muziku, jazz i blues, upravo s ploča. Znanje o mjestima gdje se konzumirala pop i rock glazba uvijek je na neki način kaskalo za službenom rock historiografijom. Kod nas je to još samo izraženje s obzirom da i sama rock historiografija nije do kraja napisana. Ona postoji, ali fokusira se na određena razdoblja. I kraj 60-ih, 70-ih još uvijek predstavlja vrlo nepoznato razdoblje. Prva diskoteka u Hrvatskoj. Diskoteka? 74. Prva diskoteka bi mogla biti